krećemo dalje sa našim drugim gostima. Današnjim krećemo u političke vode. Vidjeli ste, znači, džingl izborima za parlament 2024. U našem studiju dvoje gostiju, dama Irena Dragić, kandidatkinja SDP-a za 9. izbornu jedinicu, naravno u koaliciji Rijeke pravde. Dobro jutro. Dobro jutro. Tu je i Danja Radeta, kandidat SDP-a za 9. izbornu jedinicu, znači u okviru, opet kažem, koalicije Rijeke pravde. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav vama i vašim gledateljima. Hvala lijepa. Prvo, Irena, nekoliko riječi o sebi možda. Klasično jedno predstavljanje. Da, ja sam Irena Dragić, po zvanju sam profesorica hrvatskog jezika i književnosti. Po zanimanju sam savjetnica za zapošljavanje i aktivaciju dugotrajno nezaposlenih osoba i ranjivih skupina. Više od 20 godina sam radila u sustavu odgoja i obrazovanja. Sada sam već više od 11 godina na Zavodu za zapošljavanje. Potpredsjednica sam gradskog SDP-a i dugogodišnja gradska vijećnica. Dakle, ovo mi je već 4. mandat. Da. Gospodine Danijele, nekoliko riječi o vama. Evo, ja sam Danijel Radeta, predsjednik sam gradske organizacije SDP-a Zadar. Inače, inženjer pomorskih tehnologija sa završenim pomorskom fakultetom. Ne radim u struci, imam svoju turističku agenciju i evo, gradski vijećnik u gradskom vijeću grada Zadra. Zato ćemo vas malo i pitati o turizmu, jel, o problematici turizma zapravo ovdje kod nas. No, to sve kasnije. Tko su ljudi sa ove liste u 9. izbornoj? Evo, ja ću kratko predstaviti naše kandidate s liste. Na 14. mjestu je jedan vrlo zanimljiv kandidat, to je Petar Vrvilo. To je mladi čovjek i najmlađi kandidat na listama Rijeke pravde. Na završnoj godini studija kemije. Inače je čovjek koji voli kvizove i zanimljiv je po tome što je pobjedio svih 5 lovaca u super potjeri. Dakle, takvi mladi ljudi su budućnost Hrvatske. Na 13. mjestu je naša Anja Ramađa, magistrica je menadžmenta i zaljubljenica u prirodu i povijesnu baštinu. Na 12. mjestu je naš Zadranin, dobro poznati Zdenko Jukić, ekonomist je, privatni poduzetnik i evo u ovo zadnje vrijeme do predsjednik nadzornog odbora košarkaškog kluba Zadar. Na 11. mjestu iz Kaštela nam dolazi predsjednica kaštelanskog SDP-a Ivana Perišin. U njenom fokusu je rad za zaštitu pomorskog dobra. Na 10. mjestu je Ivana Vučenović, diplomirana je ekonomistica, potpredsjednica županijske organizacije Šibensko-kninske županije. Na 9. mjestu je profesor češkog i italijanskog jezika, poliglota, čovjek koji govori 8 svjetskih jezika, naš Karlo Klarin, on je inače predsjednik SDP-a Šibensko-kninske županije. Na 8. mjestu je Ružica Jakšić, ona nam dolazi iz prekrasnog Trogira, borkinja je za ljudska, a posebno ženska prava. Na 7. mjestu je naš Danijel Radeta, on se predstavio, privatni poduzetnik, naš predsjednik ovdje zadarskog SDP-a, naš predsjednik kluba vijećnika i nije lako u Zadarskom gradskom vijeću. Na 6. mjestu je Nataša Poparić, ona nam dolazi iz Sinja, dakle alkarskog Sinja, voditeljica je savjeta za rad i mirovinski sustav. Na 5. mjestu je dobro poznati Branko Grčić, on je doktor znanosti, profesor na Ekonomskom fakultetu u Splitu. On je i sukreator našeg gospodarskog programa, o njemu svi znate jer je dugogodišnji saborski zastupnik. Na 4. mjestu je Igor Skoko, on je tajnik stranke Centar, magistar je prava i magistrirao je na temi ljudskih prava. Na 3. mjestu sam ja, Irena Dragić, o sebi sam već nešto rekla. Na 2. mjestu je šibenski odvjetnik, predsjednik šibenskog SDP-a i potpredsjednik gradskog vijeća Šibenika, naš Tonči Restović, i nositeljica naše liste, dobro nam poznata Sabina Glasovac, ona je profesorica njemačkog i engleskog jezika, potpredsjednica je SDP-a i zapažena saborska zastupnica. Ja bih rekao, nju ćemo vidjeti u ponedjeljak također u jutarnjem programu ovdje na televiziji. Evo, prvo nekoliko riječi o samom programu, znači zašto, mada znamo, zašto Rijeke pravde? Gospodine Danijele, evo počnite na vi.
Pa iz vrlo jednostavnog razloga, zbog svega onoga što nam fali u društvu, a prvenstveno pravde. Iz tog razloga potrebne su nam rijeke koje će zapravo odnijeti sve ovo loše što se događa u našoj državi. I iz tog nema boljeg opisa zapravo od samog teksta te same pjesme Rijeke pravde koje dolaze. A tko je sve znači u koaliciji Rijeke pravde? Pa u koaliciji Rijeke pravde je nekoliko političkih opcija koje zajedno s nama izlaze na ove parlamentarne izbore. Mi smo svakako tu stranka sa infrastrukturom, stranka sa najvećim izbornim potencijalom i tu su nas se pridružili mnoge druge političke opcije s kojima ćemo zajedno zapravo 17.4. ići u pobjedu. Svi ovi ljudi s ove liste zapravo su dokazani u svom poslu, dokazani su ljudi ne samo u poslu nego i u svom političkom nekakvom stažu i s tog razloga nema nikakve brige za nas koji dolazimo jer smo sigurni da možemo upravljati ovom zemljom na jedan siguran, pošten i dostojanstven način. Ja bih još rekla da je pravda osnovna odrednica našeg programa, jer je upravo nepravda rastočila hrvatsko društvo. Kada pitate sve ove ljude koji su otišli iz Hrvatske, na prvom mjestu razloga zbog koje su otišli iz naše prekrasne domovine je nepravda. Pa tek onda svi ostali drugi, najčešće ekonomski razlozi. Dakle, nepravda je nešto što moramo iskorijeniti iz našeg društva, jer ukoliko to ne napravimo, nikako neće biti dobro. Da. Znači, zato pravda. Da, jedno je od osnovica, znači je vaša borba protiv korupcije, zapravo vašeg programa. Mm-hmm. A gospodine Danjel, što vi? Točno tako. Korupcija je zapravo ušla u svaki segment društva i to počevši od vertikali, od vrha prema dna. Zapravo ne postoji institucija, ne samo u našem gradu, nego u svim gradovima Lijepe naše, gdje je korupcija pravilo, a ne iznimka. I to je nešto što moramo mijenjati. Činjenica je da zapravo HDZ s ovim zadnjim odlukama i imenovanjem za glavnog državnog sudca, znači Turudića, odvjetnika, zapravo imenuje kuma te korupcije. Korupcija je na čelo jedne institucije koja bi trebala u svakom smislu biti lišena politike. I činjenica je da on itekako dobro vezan i umrežen upravo s politikom i s njima i da su zajedno svih ovih godina radili na tom institucionalnom građenju te korupcije u našoj državi. Da. Smatrate li da nije europskog tužiteljstva u Hrvatskoj, znači da bi ovih optužnica bilo manje? Pa definitivno. To je jedna svjetla točka zapravo u trenutno u Hrvatskoj i vidimo da bez tih europskih istražitelja zapravo mi ne možemo ni razotkriti neku malo jaču aferu, čast iznimkama, čast novinarima i medijima koji se bore iz dana u dan i donose nam nekakve takve teme u eter, ali nama treba institucionalno, znači, suzbijanje korupcije, a jedini način u ovom trenutku to suzbijanje zapravo preko tih europskih tužitelja, jer vidimo da to pravda i pravosuđe nažalost u Hrvatskoj ne funkcioniraju. Vratimo se malo, znači, osim same korupcije na programske osnovice, znači Rijeke pravde koalicije. Ja odgovorno tvrdim, naš program je nastao dulje od godinu dana. Radilo se kroz naše savjete u kojem su bili uključeni stručnjaci iz različitih područja. I odgovorno tvrdim da je on detaljan, sveobuhvatan i najbolji program koji trenutno Hrvatska ima. Ono gdje smo zaista insistirali, ono što sada kroz ovu kampanju posebno ističemo, to je odgoj i obrazovanje, to je bolji život, veće plaće, to su naši umirovljenici, veće mirovine, to su besplatni vrtići, to su porezne olakšice za one koji omogućavaju veće plaće. Dakle, nastojimo što je moguće više težište dati na boljitku svih naših sugrađana, posebno onih koji teško žive. Jer mi smo u Hrvatskoj okrenuli sustave vrijednosti. Nama su oni koji žive, rade i jedva preživljavaju svoga rada nesposobni. Nama su oni koji varaju državu, koji su koruptivni, nama su oni sposobni. Nama su oni koji su osuđeni za kriminalna djela ugledni građani društva. Dakle, sustavi vrijednosti su nam potpuno poremećeni. Mi se moramo vratiti na one ljude koji žive, rade, pošteno rade i moramo im omogućiti da stvaraju.
Moram vam omogućiti da mogu ugodno i lijepo živjeti od svoga rada. Da. Što se toga tiče, znači odgoj, obrazovanje također, briga i za djecu također u programu i za roditelje, znači čak i veći dječji doplatak, ako se ne varam. Tako je. Dakle, odgoj i obrazovanje su temelj svakog uspješnog društva. A odgojitelji i prosvjetni djelatnici su stupovi pravednog i naprednog društva. I države. One države koje to nisu shvatile, one države su u problemu. Dakle, mi moramo shvatiti da je odgoj i obrazovanje nešto u što moramo ulagati. Nama je primarni cilj ovdje omogućiti roditeljima, jer gledamo svake godine da je najveći problem roditelja upis djece u vrtiće. Da veliki broj djece ostane neupisan. Roditelji su u problemu, ne znaju kako i na koji način sigurno zbrinuti svoju djecu, snalaze se na različite načine, kako će raditi. Mi smo u našem programu ovdje naveli da je naš zadatak u 4 godine izgraditi vrtiće na način da svako dijete ima pravo upisa u vrtić, to je jedna stvar. Druga stvar, omogućiti, jer pazite, to je samo 1% državnog proračuna. Omogućiti besplatne vrtiće za svu djecu. Tako ćemo prvo dati sigurnost roditeljima da je dijete zbrinuto, a drugo i financijski ćemo im olakšati ono što oni trenutno plaćaju. Još jedna stvar koja je jako bitna, to je jednosmjenska nastava. Dakle, mi ovdje u Zadru, to sami znate, mnoge škole su velike i rade u 3 smjene. Jako je teško organizirati sve one dodatne aktivnosti, sve one programe koje su potrebni našoj djeci. Moraju se škole graditi, ne moraju one biti velike i megalomanske, kako smo ih gradili do sada. Manje škole u kojima će se moći organizirati jednosmjenska nastava. Problem naših roditelja je kad dijete dođe u školu, oni s njima moraju raditi. A da imamo jednosmjenske... Da imamo, dakle, jednosmjensku nastavu i cjelodnevni boravak, dijete bi sve što treba odradilo u školi i ono bi došlo kući rasterećeno i roditelj bi bio rasterećen i mogu bi se posvetiti obitelji. Da, i ovim izvanškolskim drugim aktivnostima. Tako je, i svim drugim aktivnostima koje su izvan škole. Da. Da. Besplatni vrtići, rekli ste, došli bi nas, to je i vaš predsjednik stranke Peđa Grbin ovdje rekao, 1% proračuna. Točno, dakle, mi smo mislili da će to biti onako popriličan iznos, međutim, kad su naše ekonomiste to izračunali, to je zaista onaj iznos koji mi kao društvo trebamo napraviti za našu djecu. To je iznimno važno. Da. Da. Primjerice, vrtići, roditelji koji imaju 3 djece, 300 maraka, primjer ovih eura, ja sam još u starim valutama, u kuni. Poznata je nama marka, da. Tako da, kažem, to nije mali novac. Tako je. To je popriličan financijski izdatak. To je još i dobro ako se uspije upisati u gradski vrtić. A što je ako ne uspije pa mora u privatne vrtiće, dakle, ili u nekakve igraonice kako se sve roditelji snalaze, ili zaposliti nekoga ko će im dijete čuvati. To su poprilični izdaci. Dakle, mi moramo napraviti sve i to od jaslične dobi djeteta do završetka obrazovanja, da roditeljima olakšamo, da oni mogu lijepo živjeti, raditi i stvarati u našoj domovini. Da. Evo što se tiče mladih, jako bitna stvar je stanogradnja, gospodine Radeta. Znamo da je kvadrat stana ovdje u Zadru nevjerojatno skup i jedna mlada obitelj sa normalnim primanjima, znači mora biti cjeloživotni rob toga kredita, ako ga uzmu i ako se odluče uopće, ako ga mogu pokrivati mjesečno. Za kvadrat stana od 3000 eura je nadalje. Pa točno tako, zbog svega ovoga o čemu pričamo, imamo demografski slom, imamo i raseljavanje, imamo problema u društvu. Jedan od glavnih tih problema je zapravo i stambena politika. Činjenica je da su nekretnine u Zadru, a ne samo u Zadru, nego u čitavoj Hrvatskoj, postale preskupe i nedostupne za mlade ljude. I jednostavno država na taj način mora intervenirati jednim ozbiljnim programom. Mi u SDP-u smo pripremili program Plan za stan, gdje kroz određena financijska sredstva, proračunska sredstva, osiguravamo izgradnju novih 15.000 stambenih jedinica upravo za naše mlade. Potrebna je jedna sveobuhvatna mjera, počevši od vrtića, stambene politike, dječjih doplataka, kako bi zadržali mlade. A tek onda možemo razmišljati možda i o
povratku mladih koji su iselili naše zemlje. Da, taj povratak, kažem, neće biti lagan, pošto je podosta mladih obitelji zapravo iselilo. Nekad se znalo, jel, nekad glava obitelji je odilazila, ne znam, u Ameriku, u Njemačku i onda bi, jel, donosila novac. Majka bi često ostala kući odgajajući djecu, jel, posebice što se pomorstva tiče, jel, recimo, jel, i ovdje i naravno samih migranata koji su otišli trbuhom za kruhom i u daleke zemlje. No, danas mlade obitelji odlaze cijele. Teže je možda čak i djecu koja su tamo krenula u školu i ne znam vratiti nazad. Na istina, potrebne su stvarno sveobuhvatne mjere. Treba skupiti glave i početi razmišljati. To je ozbiljan problem za državu, jer mi danas gotovo da nemamo radno sposobno stanovništva. Sve što ono iselilo je zapravo radno sposobno stanovništvo koje je moglo doprinositi zajednici. Mi imamo ogroman problem trenutno u zajednici i fali nam jako puno radnika. U biti sva ona politika koja se krojila zadnjih 30 godina dovela nas je u situaciju da mi danas imamo pustoš na ulicama. Znači, van ovih turističkih sezona, kada se dogodi ta eksplozija turizma, kada dođu stranci, vi zapravo imate pustu državu, puste gradove, puste ulice i to je ono što je kronični problem i kao društvo smo potpuno se zakazali. I vrijeme je da te ljude lagano vratimo, da im osiguramo prostor, da im osiguramo život i da im osiguramo ono najnužnije u biti što im treba. Da. To je krov nad glavom. Da, ja bih nešto rekla. Svima su puna usta demografske obnove. Ali nema demografske obnove bez brige države o svakom građaninu, o svakom djetetu, o svakom umirovljeniku. Dakle, mi moramo voditi, nije laka tuđina. Ako mi mislimo da su te obitelji tamo sretne, zadovoljne, ispunjene, mi se varamo. Dosta je ljudi kroz prošlost odlazilo iz naše zemlje. Da. I mi znamo na koji način su oni tuđinu. Ti si uvijek stranac. Mi imamo Bogom danu zemlju. Uvjeravali su nas da ćemo biti Švicarska. A mi gledamo u leđa Rumunjska i za nas je Bugarska. Zašto se to dogodilo? Dakle, moramo napraviti sve. A kad napravimo sve, vjerujte mi, da ti mladi ljudi neće ni sekunde dvojiti da se vrate u svoju domovinu. Jer mi svi kažemo, nigdje nije ljepše nego tu. Ona je prekrasna. Samo trebamo osigurati uvjete da mladi čovjek ovdje može imati siguran posao, može biti kreditno sposoban, može sebi osigurati nekakav krov nad glavom, ne mora tu nužno biti njegova nekretnina, ali da je primjeren najam, da su mu djeca zbrinuta, da je obrazovanje dobro. Zašto se ne bi vratio? Vratio bi se odmah. I u konačnici, mi čujemo od HDZ-a, mislim, strašno je to bilo, iz našeg grada ide poruka njihova poimanja demografske obnove. Udaj se, rodi troje, četvero djece, pa tek onda možeš razmišljati o karijeri. Ja ne mogu vjerovati, dakle, da netko danas u 21. stoljeću, zar bi, ne znam, Daniel, ja, vi, poželjeli svoje kćeri tako nešto. Dakle, ukoliko ona želi rađati, ukoliko želi imati djecu, mi moramo osigurati sve da ona to ima i da ima onoliko djece koliko ona želi, odnosno koliko obitelji žele, ali moramo osigurati sve da ona istovremeno razvija sebe, da radi, da uživa u onome što voli. To je problem našeg društva. Dakle, to su jako loše poruke. Ja ne znam, kažu neki da je to patrijarhalno društvo. Nije to vraćanje u patrijarhalno društvo, to je vraćanje u špiljsko društvo. Danas, u današnje vrijeme, mi moramo mladim ženama omogućiti da se razvijaju, da se usavršavaju, da rade, da budu uspješne. Jednako kao i muškarci. Da. A onda će i poželjeti imati djecu, jer će biti zadovoljna. Da. To je demografija. Naravno, nemojmo zaboraviti ni naše sugrađane treće dobi. Znamo primjerice da, nažalost, domovi postaju sve skuplji i skuplji. Ljudi moraju da bi poživjeli još nekoliko godina, pošto u današnje vrijeme jako teško je stariju osobu čuvati 24 sata dnevno. Da bi platili dom, moraju prodavati svoju jedinu nekretninu da bi poživjeli još nekoliko godina, ja bih rekao, u miru. Ključna riječ u
našem programu koja se tiče umirovljenika je dostojanstvo. Našim umirovljenicima prije svega želimo dostojanstvenu starost. Kako bi ona bila dostojanstvena, potrebne su i nekakvi financijski izvori. Potrebni su novci, da se razumije. Potrebno su veće mirovine. Ne možete danas u ovakvim okolnostima inflacije, u ovakvim svih ovih inflatornih šokova koje imamo, cijena struje, vode, ne možete preživjeti sa 200-300 eura mirovine. To je činjenica i od toga ne možemo pobjeći. Činjenica je da su u Hrvatskoj mirovine premale i ono što je ključno da te mirovine moramo povećati. Ono što je cilj kroz naš program je da minimalna prosječna plaća u mirovina bude 750 eura za razdoblje sljedeće 4 godine mandata SDP-ove vlasti. Tako da to je jedan ključan segment i ponavljam, sve vezano upravo na to dostojanstvo, jer bez izdašnijih sredstava upravo umirovljenicima mi zapravo tu taj programski dio ne možemo ni ostvariti. I stoga je potrebni su određeni iskoraci u tom smislu programa za umirovljenike. Da. Ja bih samo još nešto rekla. Dakle, jedan od većih problema naših obitelji danas, jer živimo dosta brzo, je briga i skrb o starim članovima obitelji. O domovima mi desetljećima nismo razmišljali. Mi ovdje u Zadru imamo jedan dom. Liste čekanja protežu se na dugi niz godina. Sada su mi rekli da je to već negdje na 8-9 godina. Moramo napraviti sve da izgradimo nove domove i da cijeni znači, tih domova... Znači društvene, ne privatne, gradske, županijske... Da, privatnici su preuzeli dakle, taj dio društva. Ja ovdje želim reći zapravo i zahvaliti se tim ljudima jer to je jako težak posao. Ti privatni domovi su, kažu, skupi, ali skup je život. Kako i na koji način oni organizirati hranu i režije i sve ono što je potrebno da bi skrbili 24 sata o našim starim i nemoćnim. Dakle, oni su preuzeli taj segment. Međutim, mi moramo napraviti sve da u što skorije vrijeme, dakle, nema ovdje čekanja, jer drugačije živimo. Moramo napraviti sve da izgradimo nove domove i da subvencijom države omogućimo da svaki umirovljenik kojim je to potrebno i koji želi ići u dom, ima svoje mjesto u domu i da to može plaćati. Dakle, to nam je primarna zadaća. Da, danas, za današnje mirovine, to je nemoguće. To je nemoguće, ali država će tu, kao što ćemo subvencionirati i vrtiće, tako ćemo i subvencionirati i domove i nitko od tih naših, uz to što će imati veće mirovine, nitko od njih neće trebati biti zabrinut kako i na koji način sebi osigurati smještaj onda kada budu nemoćni i ne budu mogli brinuti o sebi. Ili preživjeti mjesec. Tako, da. Ili preživjeti, da. Mi sad ovdje pričamo, nažalost, o tome kako preživjeti. A trebali bismo pričati u našoj Hrvatskoj o tome kako dobro živjeti. Da. Da. Recimo, prava radnika, veće plaće, kako radite na tome? Pa što se tiče prava radnika, vidimo da u društvu vlada kompletan nered. Imamo situaciju gdje jednostavno potreban je zakon o stranim radnicima. Vidimo da je sve više tih stranih radnika u našoj državi. S obzirom da smo i sad na početku emisije rekli da je sve više radno sposobno stanovništvo iselilo. I potrebne su određene zakonske smjernice i jedan strateški dokument po pitanju prava radnika u našoj zemlji. Činjenica je da sve više imamo i nove vrste i oblika posla, to su platformski radovi u smislu digitalnog posla, posla u IT-u i to i potrebne su nekakvi iskoraci i nužne promjene u samom segmentu upravo tih platformskih radova. Zakon o radu je sigurno nešto što treba mijenjati i čim stupimo na vlast, siguran sam da je to jedan od prvih koraka koji će zapravo buduća vlada raditi. Da. Mi imamo inflaciju pohlepe kod onih koji dobro zarađuju. Ja bih spomenuo velike trgovačke centre. Velike trgovačke banke. Niti vlada i banke koje ne može niti vlada srezati. Tako je. To je liberalni kapitalizam tako zvani danas. Da, ali svako društvo, svaka država itekako može na to utjecati. Mi kao dižemo ruke, mi smo tu nemoćni. Nije istina da smo nemoćni. Mi trebamo doći do toga dakle da ne težimo tome da pojedinac zaradi, a da radnik jedva živi, jel? Nego da onaj pojedinac, dakle, koji dobro plaća radnika, bude nagrađen od države. Dakle,
ima manje poreze. I na takav način ćemo omogućiti i onima koji teže za pohlepom da malo, da malo razmisle. Jel? Briga o tome kako i na koji način će živjeti naši radnici, naša primarna zadaća. Mi o tome moramo voditi računa. A ne da pustimo eto da se neki enormno bogate, a neki koji za njih rade jedva preživljavaju. Da. Da. Nastavno na ovo što je Irena rekla, zapravo imamo i odrednice u samom programu. Znači, oporezovat će se ekstra profit velikim firmama koji zarađuju enormno novac, a s druge strane poslodavcima koji daju velike plaće, smanjit ćemo zapravo iznose dohodaka koje moraju platiti. Tako da ćemo na taj način gledati, nagraditi poslodavce koji brinu o svojim radnicima, koji stvaraju bolje uvjete, a s druge strane oni koji zarađuju previše, njih ćemo ekstra zapravo budžetirati. Da, malo srezati ih. Naravno. Da. Govorimo malo sad, evo, u posljednjim smo minutama emisije, nekoliko riječi o turizmu, znači o moru, pretjeranoj apartmanizaciji. Evo, spomenuli ste banke. Banke su, vjerujem, čak najveći vlasnik nekretnina u Hrvatskoj. Znači, apartmanizacija, betonizacija Hrvatske obale. Pa turizam u Hrvatskoj prije svega treba strategiju. Strategije nema i vidimo da sve ono što se događa zapravo u prostoru je paušalno i događa se stihijski. Počevši od izgradnje, betonaže, a i samog trošenja resursa koje imamo, a Bogom su nam dani, kao što je na primjer more. Zapravo, upravo to razlog što nam fali strategije dovodi do jednog totalnog nereda u tom samom prostoru. Pa evo, ja ću svoj fokus i naglasak staviti upravo na to more od kojeg živimo i zbog kojeg radimo i zbog kojeg egzistiramo na ovom području. Činjenica je zapravo da možemo i čitati to i u medijima, zapravo kako svakim danom sve više saznajemo za razna onečišćenja, za crvene zastave, zapravo niko o tom moru ne brine. A činjenica je da vi u ovom prostoru, na području čitave 9. izborne jedinice, zapravo nemate ni jednu pumpnu stanicu za crne vode s brodova. Ne samo crne, nego i sive i sve ostale. Znači, radi se o otpadu s brodova koji mi jednostavno nemamo kako skladištiti, nemamo ga gdje spremiti. Sve to ide u more i zbog toga se događa upravo ovo što se događa. Činjenica je isto tako kako u moru sve manje života. Počevši od periski pa svi drugi. Događa se zapravo jedna polucija, događa se izumiranje života u moru, a skupa s izumiranjem u moru izumire i u tom smislu turizam. I iz tog razloga potrebne su nekakve strateške odrednice što zapravo napraviti. Ključno je napraviti upravo ove pumpne stanice za otpadne vode s brodova i to ne samo u Zadru, nego i u Šibeniku, u Splitu i po čitavoj Dalmaciji. I kazne za ove koji to krši. Naravno. I to je jedan segment samog turizma koji obavezno moramo zaštititi. Turizam kao turizam je sveobuhvatan i strateški. Zapravo postoji puno smjerova u kojem se mi možemo u turizmu kretati. Ono što je problem turizma je zapravo što nema destinacijskog menadžmenta. Mi bi puno trebali bolje planirati zapravo sam sadržaj unutar jedne destinacije. Evo, u Zadru imamo priliku imati jedan cjelogodišnji održivi turizam. Nažalost, nemamo ga jer zračna luka ne radi tijekom zime, a trebala bi. Tako da su potrebne dodatne investicije kako bi osigurali dodatna sredstva za zračnu luku Zadar, kako bi operativno, infrastrukturno mogli imati održiv turizam čitavu godinu. A ne samo zračna luka, nego i Gaženica, koja je zamišljena još u vladi Ivice Račana kao luka home port, znači luka u kojoj će brodovi moći i prespavati. Obećavali su nam HDZ-ovci 3000 radnih mjesta, pričali su floskule kako će Gaženica stati zbog nas, a zapravo stala je upravo zbog njih. Stala je zato što su dali Gaženicu i onaj sav kapital koji smo mi investirali u tu luku u koncesiju strancima. Dali su je Turcima i dali su je Kinezima. I zapravo od onih 3000 radnika mi smo došli svega na 10 radnika koji tamo vataju konope. Zapravo, administrativno, mi nemamo tamo ništa, niti je naša uprava, niti mi zapravo koristi od te same Gaženice imamo. Imaju stranci, mi, nažalost, nemamo ništa. Kada bi Gaženica bila home port luka, kada bi tamo imali brodove koji bi spavali, kada bi tamo imali infrastrukturu što se tiče željeznica i kada bi imali zračnu povezanost tokom čitave godine, onda bi mogli pričati o održivom turizmu.
i onda bi mogli pričati i o iznajmljivačima, jer činjenica je danas da imamo jako velik broj iznajmljivača u samom središtu grada, ali fali strategije upravljanja tim smještajem. Od kojih je dobio dobar dio nije domicila, ja bih rekao čak. Pa ima i toga, naravno, ali to je upravo to. Fali strategije, fali jedan novi zamah, jedan novi polet, jedna nova energija koja će to urediti. Ne možemo osuđivati ljude koji se bave iznajmljivanjem. Oni su pokretač ovakvog turizma kakvog imamo, samo je taj turizam potrebno urediti. I to su činjenice. Da. Eto ga, došli smo do kraja same emisije. Ja bih još zamolio da uputite, pogledajte u kameru, uputite riječi zašto glasati za Rijeke Pravde u 9. izbornoj jedinici. Hrvatska je na raskrižju. Ovo su iznimno važni izbori. Ja pozivam sve naše građane da izađu na ove izbore. Posebno pozivam one tihe, mirne, vrijedne, poštene građane koji najčešće kažu neću izaći na izbore jer moj glas i onako ništa neće promijeniti. Upravo oni odlučuju o budućnosti Hrvatske. Stoga molim vas 17.4. uzmite svoje olovke i zaokružite Rijeke Pravde. Rijeke Pravde su jedina ispravna alternativa. Eto, Danijele, možda završna riječ za vas, samo što prije, molim vas. Pa evo, svi koji prate naš rad dobro znaju tko smo i što smo i za što se zalažemo. Činjenica je da u samom gradskom vijeću smo otvorili jako puno i teških tema. I sve one zapravo teme koje se nisu čule za gradskom govornicom, a trebali su, ovo je prilika zapravo da se čuje na nacionalnom nivou. Borit ćemo se za sve ljude u našem kraju. Dobro znamo odakle dolazimo, dobro znamo ko nas bira. To su birači 9. izborne jedinice i branit ćemo njihove interese. 17.4. izađite na izbore. Eto, hvala vam lijepa na ovim informacijama. Još slijedi još jedan gost danas malo produžujemo emisiju, ipak izbori su tu. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Idemo sad na malu stanku i sad naravno slijede socijaldemokrati i koalicija. Franko Vidović i još jedan njegov gost. Idemo na stanku.